U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dragi vjernici, mjesec listopad posvećen je na poseban način molitvi krunice, mjesec koji obilježava ovaj blagdan koji slavimo danas na prvu nedjelju listopadu. Inače, blagdan se kalendarski slavi još 7. listopada, dakle sljedeći tjedan u utorak. I pozvani smo razmotriti značenje krunice, da ponajprije u našem osobnom kršćanskom životu. Koje mjesto ima ova molitva u našem svakidašnjem molitvenom planu i kakav je uopće on. Ograničavamo li se na samo neki nužni minimum, je to samo jutarnja i večernja molitva, to ujutro svakako trebamo preporučiti Bogu predstojeći dan, da mu prikažemo sve ono što ćemo činiti, žrtve koje ćemo morati podnijeti Bogu, prikazati, da sve to Bogu preporučimo za dan koji nas iščekuje, a onda navečer da Bogu zahvalimo na primljenim milostima, da činimo kratki ispit savjesti, pokajemo se za naše grijehe, obnovimo naše dobre odluke. Onda svakako anđeolski pozdrav ujutro, u podne i navečer, molitva Anđeo Gospodnji koji nam preporuča tradicija crkve. No onda iznad tog nužnog minimuma svakako se svakome vjerniku preporuča molitva krunice. To je ono temeljno, ono što nam donosi također tradicije crkve, iako netko bi rekao to ne spada pod zapovjed crkve, dakle nije strogo propisano, ali ipak ne možemo se ograničavati samo na ono što je strogo određeno. Naš kršćanski život ne može se sastojati od toga, nego on mora biti prožet ljubavlju prema Bogu, da se uvijek trudimo učiniti nešto više, a opet nešto temeljno je svakako molitva Svete krunice koju nam donosi tradicija crkve kroz brojna stoljeća. Vjerni katolici, posvećene duše, molile su vjerno i s pobožnošću ovu molitvu, dakle, koja spada u samu srž molitvenog blaga crkve. I ona se tako razvila, tako reći, kao ne samo pučka pobožnost, dakle, ne samo bilo kakva molitvena pobožnost nekom svecu ili nešto što možemo pronaći u molitvenicima, nego nešto više od toga, dakle, nešto što ima jedno čvrsto utemeljenje i što se nameće kao nešto uobičajeno, nešto standardno, što bi trebalo činiti sastavni dio našeg svakidašnjeg molitvenog plana. Predaja nam govori da se molitva krunice razvila u samostanima kod redovnika koji nisu mogli moliti časoslov kao službenu molitvu crkve, bogoslužje crkve, dakle božanski oficij, službu časova, onda bi oni molili Zdravo Marije umjesto toga. Eto, znamo da se psalter sastoji od 150 psalama i to je sastavni dio, dakle, božanskog oficija, časoslova, da se po predaji standardno kroz tjedan dana izmoli svih 150 psalama, cjelokupni psalter, i onda po uzoru na to razvio se takozvani Gospin psalter, molitva krunice, koja se također sastoji od broja 150, naravno 150 Zdravo Marija. Imamo 3 skupine od tajstava, radosna, žalosna i slavna, i onda svako sadrži po 5
5 otajstava, 5 desetica, to je ukupno 150 zdravo Marija. To zovemo ružarijem, dakle, cijelokupna molitva krunice za svim otajstvima. Naravno, nije predviđeno, očekivano, dakle ne traži se sad od svakog vjernika da bi svaki dan izmolio cijeli psalm. To je svakako vrlo vrijedno ako netko može, ali poruča nam se da barem 1/3 izmolimo svaki dan. To jedna od tajstva, kako je već to predviđeno po dakle, onoj strukturi i poretku, načinu kako se mole od tajstva, dakle od ponedjeljka do srijede, naizmjenično mole se radosno, žalosno, slavna od tajstva, onda isto tako od četvrtka do subote i u nedjelju još slavna od tajstva. Vrijeme kroz godinu, vremenu nakon duhova, naravno u posebnim liturgijskim vremenima, u došavšću, božićnom vremenu, korizmu, uskrsno vrijeme, onda je nekako prikladno da se mole ona otajstva koja su povezana s tim liturgijskim vremenom. U vremenu došavšća, božićno vrijeme, da to budu radosna otajstva. Dakle, nedjeljom godine da se izmole ta otajstva kroz korizmeno vrijeme, žalosna otajstva. I onda na taj način pratimo liturgijsko vrijeme ili pak na posebne blagdane koji sadrže određena točno otajstva koja su sadržana u molitvi krunice, onda da se izmole ta otajstva tog dana na taj dotični blagdan. Dakle, to je predaja, tradicija crkve koja nam to usadno preporuča, stavlja na srce, tako da se očekuje da to bude sastavni dio našeg redovnog molitvenog plana, da to bude nešto standardno, nešto neizostavno, da svaki dan nastojimo izmoliti svetu krunicu. Jer, dakle, to je ono temeljno, ako doista težimo kršćanskom savršenstvu, ako se trudimo napredovati u našem duhovnom životu, to onda mora biti nešto standardno i neizostavno. Dakle, da se ne ograničavamo samo na neki nužni minimum. Na taj način se ne možemo nadati da ćemo uistinu napredovati u našem kršćanskom životu, jer molitva krunice je u tom smislu prikladna i prilagođena životnom staležu svakoga. To svatko može izmoliti. Molitva krunice nije zahtjevna, lako se moli. Naravno, preporuča se da to činimo ponajprije zajednički u obiteljima. Roditelji, vaša je dužnost i crkva vas poziva i stavlja vam na srce da se svakodnevno moli obiteljska krunica po kojoj će se moći zadobiti brojne milosti, po kojoj će Bog zasigurno po zagovoru Blažene Djevice Marije izliti svoj blagoslov na obitelj, ako ona ustrajno i redovno moli svetu krunicu. Evo, po određenim prilikama, okolnostima to možda nije moguće, nekad se čovjek susreće s određenim poteškoćama, bilo zbog današnjeg napornog i stresnog životnog tempa, pa onda može biti zgodno ako baš čovjek nikako ne uspije i ako ga u tome ometaju dužnosti, ako je toliko zaprosen, nalazi se baš u nekoj velikoj strci, krunica se može izmoliti i putem u šetnji. To možda nije idealno kao da molimo svetu krunicu u tišini, što je najbolje, najzgodnije, da pronađemo vremena za molitvu u tišini, da izdvojimo to vrijeme za Boga, da kleknemo pred križem, pred slikom Blažene Djevice Marije. Na taj način se saberemo i
nastavimo uroniti u tajstva. Naravno, Sveta Krunica nije samo usmena molitva, ona nas upravo poziva da razmatramo o tajstvima koja ona sadrži. Ali svakako moguće je i nekad je zgodnije, ako baš nikako ne uspijemo, ako smo u takvoj dnevnoj strci, da izmolimo putem u šetnji. Bolje i to nego da nam promakne molitva Krunice, da ju ne uspijemo izmoliti. Dakle, o tome želimo razmišljati u ovom mjesecu, listopadu, razmotriti kako uspijevamo udovoljiti tom zahtjevu, dakle toj preporuci, što nam se stavlja na srce svakome od nas, svakom kršćaninu, da na taj način častimo Blaženu Djevicu Mariju. Uspijevamo li u tome ili smo možda posustali? Ako je tako, onda da obnovimo našu odluku, našu spremnost i da to usvojimo kao nešto redovno i standardno za naš kršćanski život. Molitva Krunice da to bude, dakle, nešto što smo usvojili kao sastavni dio našeg dnevnog molitvenog plana. To tajstva Krunice koja se, dakle, s obzirom na svoj opseg, s obzirom na ovaj pojam koji sam spomenuo, nazivaju Gospin psalter i tako, dakle, su podudarna s onim psaltirom koji nalazimo u Svetom pismu, psalmima koji se mole u bogoslužju crkve. Evo, zato je ta simbolika vrlo znakovita. Nažalost, u postkoncijskom vremenu, kao i sve druge stvari, sva područja crkvenog života, i to je promijenjeno. Papa Ivan Pavao II je nadodao 4. tajstva, ili tajstva svjetla, koja po sebi, netko bi rekao, dakle, ne moraju biti kriva, jer evo, ona sadrže tajstva iz Isusovog života, njegovog javnog djelovanja. Međutim, simbolika Gospinog psaltira ima svoj smisao. Dakle, to je jedan standardni ritam koji nam crkva preporuča, koji ima svoju vrijednost, i to je ona prokušana praksa, tradicija crkve kroz stoljeća, isto kao svi drugi bogoslužni obredi koji su također promijenjeni, gdje je dosta toga nadodano, puno raznih opcija. Evo, recimo u novom obredu mise nadodano je puno čitanja pod izlikom da treba uključiti što veći dio Svetoga pisma. Međutim, to nije onaj prvotni smisao. Bogoslužje crkve ima svoj cilj da nas, u tom didaktičnom dijelu, to je prvi dio Svete mise, liturgija katekumena, kako se naziva, ili može se još reći, novi izraz bi bio služba riječi, da nas pouči određenim vjerskim istinama, da bismo ih mogli što lakše usvojiti, da bi one u nama zaživjeli. Dakle, nije prvotni cilj, samo nije svrha samoj sebi da se prođe što veći dio Svetog pisma, nego da se to može usvojiti i da se na taj način olakša poslanje službenicima crkve, da se to nekako standardizira, da prijeđe u jednu zdravu rutinu koja će ona moći poslužiti toj svrsi. Tako i molitva Svete Krunice, tajstva koja molimo da u njih što dublje uronimo i da tako možemo zadobiti što veći plod kroz ovu molitvu u kojoj častimo Blaženu Djevicu Mariju. Zato želimo isprositi
po njezinom zagovoru sve milosti koje su nam potrebne da rastemo u pobožnosti prema njoj kao našoj nebeskoj majci i da tako zadobijemo svaku potrebnu milost za naš osobni kršćanski život i za sve one nakane koje joj želimo preporučiti. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Consolamini, consolamini popule meus,